Dobar dan, moje ime je Nenad iz Auto Zubaka. Ispred nas se nalazi vozilo Renault Megane 1.5 DCI 2020. godina, 116 konjske snaga, vozilo trenutno ima pređenih 117.802 km. Za trajne dodatne opreme izdvojili bi prednja svjetla za maglu, prednje parking senzore. Vozilo nam ima i stražnje park senzore. Osim sitnih tragova korištenja, na vozilu nemamo značajnijih oštećenja. U unutrašnjosti vozila izdvojili bi sljedeću opremu. Imamo sjedalo vozača po desilu po visini, središnji naslon za ruke između vozača i suvozača, centralni ekran osjetljiv na dodir sa navigacijom, automatski klima uređaj, multifunkcijski kožni upravljač, tempomat. U stražnjem dijelu vozila imamo mogućnost preklapanja naslona stražnje klupe. Ukoliko vas interesira konkretno vozilo, načini financiranja, otkup vašeg postojećeg vozila, obratite se u najbližu poslovnicu Auto Zubaka ili nas kontaktirajte na broj telefona 0800 54 32.